Uhoj! Uhoj! Zelena svoj! Hrvatska policija, obraćaju vam se hrvatski branitelji, 100% hrvatski ratni vojni invalidi. Pozivamo vas da otkažete poslušnost onima koji su vam dali zapovjed da krenete na hrvatske branitelje i hrvatske ratne vojne invalide. A koji sjede u svojim uredima. Glasa Stevo Čuli iz Vinkovaca, predsjednik udruge specijalne policije Vukovarsko-srijemske. Mojega brata među 12-oricom redarstvenika masakrirali su četnici u Borovo selu. Masakrirali su ga onda kada ovi koji danas vode našu domovinu nisu bili s nama i nisu htjeli ovu državu. U Borovu selu nalazi se spomenik četničkom vojvodi Vukašinu Šoškočaninu koji je osobno ubio petoricu nastavnika u Borovu selu. Javni pozivi branitelja policajci u nesvakidašnjem izdanju naguravanja zbunjeni turisti koji žele doći do Markova trga, sve dok premijer Zoran Milanović nije tijekom izvanredne konferencije rekao da se može sastati s braniteljima sljedećeg tjedna, vjerojatno u ponedjeljak u 10 sati. No nameće se pitanje zar je sve to bilo potrebno da se Milanović sastane s braniteljima koji prosvjeduju od 20. listopada 2014. Odgovornost za ovo što se događa jamačno nije niti moja, niti Freda Matića, niti Ante Kotromanovića. Politička odgovornost za ovo je u HDZ-u, to je Tomislav Karamarko, to su njegovi ljudi. To su ljudi koji se Hrvatska boji. Po prvi puta imamo garnituru koja želi doći na vlast, na demokratsku vlast, na način da ljudima utjeruju strah u kostu. Pa mi smo do sada nekoliko puta pokazali i dokazali da mi nismo pod ničijim patronatom i to je jedan spin od vlade ili od našega ministra Matića koji na takav način želi opravdati svoj nerad ili svoje pogreške. Mi smo HDZ-u i svim ostalim strankama dali do znanja da nismo pod ničijom paskom. Branitelji naglašavaju kako ih je zgrozila kontrola onih kojim žele donijeti hranu i piće u crkvu Svetog Marka. Nasilno ponašanje policije prema invalidima, pokušaj da uđu u crkvu. Državu naime obvezuju zakon o potvrđivanju ugovora između Svete Stolice i Hrvatske o pravnim pitanjima, te zakon o pravnom položaju vjerskih zajednica. Njihove se odredbe odnose i na nepovredivost mjesta za bogoštovlje i na nepovredivost prostora vjerskih zajednica. Nevjerojatno je da do ovakve situacije moglo doći. Da li možete zamisliti da u demokratskom društvu se događaju ovakve stvari, da se događaju ovakve stvari prema hrvatskim braniteljima i čak šta više da se događa napad na crkvu. Ovo što su oni učinili, to je, mislim, mimo svih zdravih, razumskih i zakona bilo koje države, da se ide silom na 100% invalide. Premijer i dalje podržava ministra branitelja Predraga Matića, čiju pak ostavku traže prosvjednici. Također ne odustaju od donošenja Ustavnog zakona o hrvatskim braniteljima, kojim bi bilo objedinjena prava svih branitelja. Nakon premijerova odaziva, branitelji su se vratili u Savsku, čekajući sastanak najavljen za početak tjedna.